Predstavljamo vam novu generaciju bankomata s kojima će vam svakodnevno poslovanje biti brže i jednostavnije, dostupno 24 sata 7 dana u tjednu i povoljnije. Novi su vam bankomati na raspolaganju u svim našim poslovnicama, unutar 24-satnih samoposlužnih zona, odnosno na pročeljima naših poslovnica. Umjesto obavljanja transakcija na dnevno-noćnim trezorima i na šalterima poslovnice, od sada možete obavljati sve uplate na vaš transakcijski račun na novim bankomatima. Znamo da vam je prilikom uplate važno na neki način označiti transakciju kako biste ju kasnije mogli identificirati u vašem računovodstvenom sustavu. Za to smo vam omogućili poziv na broj. Dovoljno je upisati broj odobrenja koji može imati najviše 11 znamenki. Ako vam nije potreban, jednostavno preskočite taj korak. Upute za uspješno obavljanje transakcije nalaze se na svakom bankomatu. Pojedini bankomati primaju najviše 50, a pojedini 200 novčanica. Sve što je potrebno za uspješnu transakciju je ispravno složiti novčanice. U slučaju da je bankomat primio oštećenu novčanicu, istu će vam vratiti dok će falsificiranu novčanicu zadržati. Detaljnije informacije dostupne su vam na www.rba.hr. Za korištenje uplatne funkcije bankomata potrebna vam je debitna kartica. Moguće je izdati dodatne kartice za korištenje istog računa, kao i kartice s kojima je moguće isključivo uplaćivanje gotovine. Bez obzira na vrstu uplate, proces je jednak, vrlo jednostavan i brz. Pogledajmo kako izgleda uplata utrška. Umetnite karticu i unesite PIN. Odaberite uplatu gotovine, zatim kategoriju uplate. Ako želite, unesite poziv na broj odobrenja. Umetnite novčanice. Potvrdite transakciju. Završite transakciju ili nastavite sa sljedećom ako imate dodatnu količinu novaca koju je potrebno uplatiti na račun. Naknade za korištenje bankomata povoljnije su od uplata putem dnevno-noćnih trezora i u poslovnici. Ne naplaćujemo svaku pojedinu uplatu, jedini trošak je varijabilna naknada koja ovisi o iznosu vaše uplate. Uplate možete izvršavati 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, bez obzira na radno vrijeme poslovnice. Korištenjem bankomata izbjegavate moguće čekanje u redu u poslovnici. Uplaćena sredstva će biti vidljiva na vašem računu u vrlo kratkom roku, bez obzira na vrijeme uplate. Vjerujemo da ste prepoznali sve prednosti koje nude novi bankomati Raiffeisen banke. Klijenti koji ih već koriste uvjerili su se u njihovu jednostavnost, brzinu i praktičnost. Pozivamo vas na korištenje uplatnih bankomata jer vjerujemo da ćemo vam time olakšati i ubrzati svakodnevno poslovanje s nama.